Postoji 17 godina, često se isticao njezin doprinos razvoju likovne umjetnosti ne samo u Širokom Brijegu i Hercegovini, već i u cijeloj regiji. Ono o čemu se javno nije puno govorilo je to da je značaj i ugled Akademije likovnih umjetnosti u sjeni gole egzistencije. Prazni hodnici zbog ljetnih raspusta mogli bi takvi ostati i duže. To jednostavno bi bilo doslovno katastrofa da se tako nešto dogodi, a osobno mislim, bez obzira kakvi su financijski problemi, za jednu takvu instituciju jednostavno mora se naći način kako da opstane, znači da je se održi pod svaku cijenu. Opstanak Akademije danas ovisi o osnivačima i financijerima sveučilišta u Mostaru, po stalnom i prijetnjom blokade računa. Zbog neizmjerenih doprinosa na plaće sveučilišni profesori, asistenti, pravni su taoci ove institucije. Plaće im se isplaćuju neredovno i polovično, samo o njihovoj dobroj volji i trudu ovisi rad Akademije. Mi smo ambasadori, a umjetnici, to jest diplomirani, ne znam, slikari, kipari, grafičari s te akademije koji dolaze sa svih strana, znači na neki način reklamiraju tu akademiju, na neki način promoviraju. Županije osnivači kasne sa uplatama svojih obveza prema sveučilištu. Posljedica su godinama nagomilani dugovi zbog kojih akademija doslovno nema sredstava ni da pokrije troškove svoga rada. Umjetnici, oni emotivno vezani za ovu instituciju, vjeruju da će se nadležni probuditi. Akademija likovne umjetnosti, bez obzira na krizu i novčanu oskudicu, će preživjeti, to sam siguran, i jednako će nastaviti rad, a ja vjerujem ta neka novčana kriza da će se uskoro i riješiti. Iz ureda dekana Akademije upućen je javni poziv federalnim i državnim institucijama da pomognu financijski oporavak, a samim time i opstanak ove institucije.